u organizaciji Sportskog saveza grada Mostara na stadionu Hrvatskog športskog kluba Zrinski upriličeno je natjecanje iz atletike na kojem su sudjelovali učenici viših razreda mostarskih osnovnih škola. Imamo na području grada Mostara 24 osnovne škole, prijavili su nam se 22 škole. Trenutno vam brojku ne mogu reći, vidite i sami da je odaziv dosta velik, to na kraju kad kolege izvuku, ali prosječno nam na naša školska natjecanja kroz godinu dana prođe između 8 do 9 tisuća djece, znači stvarno iznimna i velika brojka. Po 6 učenika i 6 učenica je za svaku disciplinu. Trenutno imamo 3 discipline, pa 18 učenika iz svake škole i 18 učenica iz svake škole bi trebalo biti uključeno. Ovo je prvo kolo, ima još 2 kola u drugom polugodištu, isto druga su djeca i Sportski savez je ovo dobro organizirao i uključuje veliki broj djece stvarno u sva takmičenja. Natjecanje raznih uzrasta u raznim disciplinama održavat će se 4 dana, zaključno s petkom. Za srijedu 5. listopada, kad se obilježava i dan učitelja, planirano je natjecanje djelatnika škola u stolnom tenisu. Atletika za srednjoškolce održava se u četvrtak, a u petak je predviđeno sportsko natjecanje za učenike s posebnim potrebama. Najboljim učenicima bit će uručena odličja, dok će najbolja 2 učitelja dobiti simbolične novčane nagrade.